Smo ljudi, danas snimamo Face Reveal. Neki klipovi su radne verzije, sada ovi nema veze. Moj kanal je prešao 10 subscribera, da naći kanal je prešao 10 subscribera i ovo je dobro. Toga, ok. Konačno ćete da vidite mog kamermana. Čekaj kako je negdje ovdje. Ajde da ga nađemo, gdje? Otkud znam sad? Ko je ovo? Kamerman, kao što radi? Ok, prvi put ste vidjeli mog kamermana. Da, ja sam kamerman. Ajde reci svoj svi ovaj kanal Andrej K. Ok, nemoj da kažeš boju. i podelite. Ok, podelite ovaj klip, lajkujte ga i subscriberite se na moj kanal da imamo 15 subova, tako? Ok, onaj ko je snimao Bottle odmah, to je bi... Nisam prekinuo, brate, on to govori da će da prekine. Šta je ovdje zemlja? Kad će kamerman napraviti svoj kanal? Napišite koju godinu. Treće ili ovo? Ok, treće godine. I ćao!